Tema zapravo današnje konferencije, vjerovatno ste već svi upoznati, a to je vijest da će se Dom zdravlja vratiti Makarskoj. Bar je tako bombastičan naslov bio. Mi svi vrlo dobro znamo koliko je zdravstvena zaštita u gradu loša. Sve donedavno je zapravo bilo skoro pa nemoguće izvaditi i krv u Makarskoj. A pokazalo se da umjesto da smo centar zapravo cijele ove regije i da nama gravitira i Zabiokovlje i čitavo Makarsko primorje, a da smo naravno i usred ljeta zapravo sa duplim brojem stanovnika, dogodilo nam se zapravo da smo danas grad u kojem rengen jedva radi, a u kojem za sve ozbiljnije pretrage idemo u Split. Je li to normalno? Je li normalno da se kod hematologa ide u saglas, a da ljekarne u gradu zapravo najčešće ne rade u noćnoj smjeni? Zadnjih dana smo bombardirani vješću da se Dom zdravlja vraća Makarskoj. Pomislio bi čovjek da je zgrada negdje otišla. No gle čuda, možemo pogledati na kalendar pa shvatiti da su izbori za 2 mjeseca, a da zapravo ništa se još nije promijenilo, osim što smo čuli tu vijest da će se riješiti problem zdravstvene skrbi u gradu. Pa moram najprije za početak istaknuti ono što smo puno puta isticali, a to je da je apsurdna i žalosna činjenica da smo prije 30 godina imali daleko bolju, dostupniju i kvalitetniju zdravstvenu zaštitu nego što to imamo danas. Makarska i Primorje su ostali bez svog doma zdravlja krajem 2003. negdje u 11. mjesecu, kada je osnovana nova ustanova, Dom zdravlja Splitsko-dalmatinske županije, i time je zapravo Makarska izgubila plansku, razvojnu, financijsku i autonomnu i kadrovsku autonomiju nad Domom zdravlja, što je u konačnici, kao što smo nažalost svjedoci, dovelo do postepenog urušavanja i kvalitete i nivoa i dostupnosti pružanja zdravstvene zaštite za stanovnike Makarskog primorja. Mlađi naraštaji se vjerojatno i ne sjećaju da smo u Makarskoj nekad imali rodilište, ali zato danas sve više i više imamo malih Spličana jer nam se djeca rađaju u Splitu. U SDP-u smo čitavo to vrijeme kontinuirano, a ne samo periodički od izbora do izbora, ukazivali na sve probleme s kojima se naši sugrađani susreću. 2019. godine donijeli smo i konkretne zaključke koji nisu bili čak niti teško provedivi i koji su prihvaćeni od strane naše gradske uprave, ali nikad nisu realizirani. A u konačnici bi doveli do barem nekih pomaka u poboljšanju kvalitete zdravstvene zaštite. Moram naglasiti da smo dobili i podršku ministra zdravlja, doktora Ljubičića, on je bio ministar zdravlja u prvoj Sanaderovoj vladi, koji je u više navrata istaknuo da je zapravo Makarska idealna lokacija i jačanjem našeg doma zdravlja bi se premostio veliki problem, a to je, kako oni kažu, rupa u zdravstvenoj zaštiti između Splita i Dubrovnika, jer na tom području nema niti jedne jače zdravstvene zaštite. Dapače, Makarska je kao bitna zdravstvena, Makarski dom zdravlja kao bitna zdravstvena ustanova prepoznata i naglašena i u strategiji razvoja zdravstva Republike Hrvatske. Međutim, evo, vlada Andreja Plenkovića je zaključila da je za Makarane puno korisnije da se umjesto jačanja našeg doma zdravlja napravi dnevna bolnica u Zagvozdu. Možda još evo samo da spomenem da je upravo na našu inicijativu postignut dogovor sa Zavodom za javno zdravstvo još tamo neke 2006. godine oko uzimanja krvi za specijalističke pretrage i slanja istih u Split. Ne trebam niti napominjati koliko je to značilo pacijentima koji su te pretrage trebali, kolika im je to bila ušteda i truda i vremena. Dakle, čuli smo najavu o prenošenju osnivačkih prava na grad, međutim,
na naša upite o tome kako će se to učiniti, dakle, na koji način će uopće zapravo biti izvršena ta promjena, gradonačelnik i grad šute. Samo ponavljaju da je postignut dogovor, međutim, ništa više o tome ne žele reći. Zbog toga zapravo ova konferencija se danas i održava. Želimo saznati odgovor na čitav niz pitanja, a ono glavno je što to u konačnici znači za građane grada Makarske i za sve stanovnike Makarskog primorja. Zanima nas hoće li, ako se to zaista tako dogodi, ako se zaista prenesu osnivačka prava, odnosno ako se uspostavi taj sustav koji gradonačelnik najavljuje da će se dogoditi, hoće li grad imati slobodne ruke da donese odluku o davanju laboratorija u koncesiju? Možemo se sjetiti da županija to nije dopuštala, pa da danas laboratorij radi ovako parcijalno kao što smo svi s tim upoznati. Hoćemo li imati slobodne ruke u kreiranju kadrovske politike? Da li ćemo moći upućivati liječnike na specijalizacije koje nam nedostaju? Hoćemo li imati rengen i kada tehničar ode na godišnji odmor? Hoće li nam laboratorij raditi u poslijepodnevnim satima? Dakle, da li će biti uspostavljen rad turističke ambulante? Dakle, imamo na stotine pitanja, a odgovore na to ne dobijamo. Dobijamo jedino odgovor da zapravo još financijska konstrukcija nije uspostavljena. Mogli smo pročitati i da načelnici općina sa Rivijere, koji su zapravo nužni za uspostavu financijske održivosti cijelog projekta, zapravo nisu kontaktirani, niti su uopće upućeni u razgovore i dogovore koji gradonačelnik grada Makarske vrši sa ministarstvom. Ono čega se bojimo da je ova zapravo priča, koja je vrlo složena, izrazito kompleksna, napravljena isključivo u predizborne svrhe. Međutim, mi vrlo dobro znamo kako završe takvi ishitreni projekti. Jer je ispajanje domova 2003. Išlo se na brzinu, bez analize i bez pripreme. I bez odluke županijske skupštine koja je tada bila nužna. Slično je i sada. Zakon o zdravstvenoj zaštiti danas ne dopušta da gradovi mogu biti osnivači doma zdravlja. U ova uloga županijske skupštine uopće nije poznata. Dakle, nikakva odluka na županijskoj skupštini Splitsko-dalmatinske županije nije bila. Ovo je previše važno i previše složeno pitanje da bi mu se pristupilo ovako olako i površno. Zapravo, jedini zaključak koji se nameće da se radi o lošem predizbornom cirkusu. Ko se jednom opeče, taj puše i na hladno. A Makarani su se puno puta opekli po pitanju zdravlja i zdravstvene zaštite. Ja sam na koži svog djeteta osjetio što znači ne imati adekvatnu zdravstvenu zaštitu i zdravstvenu skrb. Srećom, naša priča je završila odlaskom u Split na kirurgiju i manjim ožiljkom. Međutim, gdje su ostale sudbine naših sugrađana, koje su bile puno ozbiljnije, neke, nažalost, i fatalne? Nema puno toga u politici što je pitanje života i smrti, ali pitanje funkcioniranja doma zdravlja je upravo jedno od takvih pitanja. Oni koji su stvorili taj problem, sada 2 mjeseca prije izbora obećavaju rješenje. Međutim, zdravlje ne smije biti dio nečijeg predizbornog cirkusa. Nas, Makara, ne zanima kako će izgledati zdravstvena skrb, koliko će nam dostupni biti liječnici i specijalisti i kako ćemo sve to platiti. Kad postanem gradonačelnik, probleme zdravstvene skrbi rješavat ću od prvoga dana. O zdravstvenoj skrbi odlučivat će struka, ali pitat ćemo i građane, njihovo bilo ćemo također osluškivati, jer ipak njih se to najviše i tiče. Hvala lijepa.